Dobro, već čujemo se. Gospodine Bauk, evo, pratite našu emisiju. Kako komentirate ovu odluku vijeća? Je li moglo drugačije? Pa vjerovatno je moglo drugačije. Dakle, u kontekstu toga da su sve nacionalne koncesije dobili nakladnici sa sjedištem u Zagrebu, to je u svakom slučaju jedna stvar u kojoj se barem treba razmisliti i analizirati zašto je to tako. Hrvatska nije jedina zemlja u Europi koja daje nacionalne koncesije, ali vjerovatno jedna od rijetkih u kojima su sve koncesije dobili nakladnici iz glavnog grada. Mi imamo priliku i na satelitu i na drugim, dakle putem drugih ovoga načina gledati televizije s nacionalnom koncesijom koje nisu u središtu države i sasvim sigurno bi to bilo dobro da se i u Hrvatskoj dogodi, tako da barem veći centri kao što su Rijeka, Osijek i Split imaju nekoga ko i na nacionalnoj razini može nešto pokazati. To bi bilo dobro i za integraciju države, jer naša država je dosta centralizirana, pa onda na neki način se stječe dojam, dakle, sve što je bitno da se treba događati da je u Zagrebu. Čak bih umjesto izraza centralizacije upotrijebio riječ metropolizacija, što znači da isključivo se radi o tome, dakle, da se u metropoli događa dosta toga što je bitno za državu. Interesantno je da su i građani Zagreba protiv centralizacije. Dakle, to Zagrebu donosi brojne probleme. Naime, cijela Hrvatska seli prema Zagrebu, život se odvija samo u Zagrebu i Zagrebačkom prstenu i to i Zagrebčani shvaćaju da to nije dobro. Pa odgovorit ću na ovo pitanje, želim se još s jednom rečenicom dotaknuti vijeća za dodjelu koncesija. Prije 14 godina kao student sudjelovao sam u jednom prosvjedu protiv jedne odluke vijeća za dodjelu koncesije i tada je bilo 100.000 ljudi na trgu Bana Jelačića, to je bilo za Radio 101. Dakle, što se tiče kako građani Zagreba doživljavaju tu metropolizaciju Hrvatske, reći ću ovako, u Zagrebu danas se plaća najveći prirez u Hrvatskoj, građani Zagreba plaćaju najskuplji parking i vjerovatno je grad Zagreb grad sa najvećom prometnom gužvom. Ja mislim da je jedan od načina da se taj krug zavrti u drugome smjeru, dakle da se županijama, odnosno sutra regijama, ostavi veći dio novca i veći dio ovlasti od onoga što sad ima država. Doista je Hrvatska prema analizama jedna od najcentraliziranijih država, tako da je ovo samo jedna simbolična, u stvari simboličan pokazatelj da je to doista tako. Međutim, s druge strane, lokalni politički establishmenti u sadašnjim županijama, ali samo na svu sreću samo oni, a ne toliko građani, protive se regionalizaciji, odnosno okrupnjavanju ovog srednjeg razine državne vlasti. Nadam se ipak da će konsenzusom političkih snaga u Hrvatskoj, jer zato treba uraditi neke ustavne promjene, ta vrsta decentralizacije i demetropolizacije doći na dnevni red. Gospodine Bauk, zahvaljujem. Eto, dakle, čuli smo i saborske zastupnike s desnice, s ljevice, predstavnika udruge poslodavaca. Velim, postao je dakle nekakav konsenzus da svi stanu iza kanala 5 i da kanal 5 dobije konačno nacionalnu koncesiju, međutim to se nije dogodilo. Tonči, što dalje? Pa mi ćemo nastaviti dalje ovako funkcionirati, raditi, pokušati pronaći neko rješenje s Vijećem za elektroničke medije. Jer ljudi koje smo mi večeras uključili u program, na kraju krajeva su ljudi koji misle svojom glavom i ovo je poruka. Ovo je poruka prava. Ovo je prava poruka, a ono je kriva poruka koja nažalost je oblikovana u jednu naopaku odluku. Što dalje? Članovi vijeća trebaju odgovarati za svoju odluku, trebaju naći rješenje, trebaju se izvući iz situacije u kojoj su se našli. A ja ću definitivno pokušati osporiti odluku. Kako? Nemam pojma, ali ću je pokušati osporiti svim sredstvima. Tako da, to je ono što ja mogu reći. Ja sam o svemu informirao, naravno, i ured predsjednika. Ja sam informirao i vladu, odnosno premijerku Kosor. Ako bude potrebno, ići ću i sa otvorenim pismima, jer ovo nije nikakav pritisak na vijeće. Ovo je... Kako da vam kažem, to vijeće treba donositi odluke koje će na pošten način regulirati tržište.
a ne na neprirodan i nepošten način. Pa večeras svi govore kao da prepisuju iz moje bilježnice ili ja iz njihove. Svi razmišljamo svojom glavom. Dakle, ostao nam je dužan komentar još i predstavnika radnika. Dakle, na liniji imamo gospodina Ozrena Matijaševića, predsjednika Hrvatske udruge sindikata i predsjednika, odnosno koordinatora sindikalnih udruga. Gospodine Matijašević, dobro večer. Dobro večer, lijep pozdrav vama i gostima u studiju. Iako razlog ovog mog uključenja nije dobar, drago mi je da imam priliku izreći svoj stav. Vi ste Splićanin koji često boravi u Zagrebu, dakle ovdje živite, u Zagrebu ste vrlo aktivni na političkoj, na sindikalnoj i na javnoj sceni. Kako komentirate ovu odluku, dakle da je svih 11 televizija su zagrebačke, dakle da nitko iz ostatka Hrvatske praktički nije dobio šansu da ima nacionalnu televiziju, da pokaže nešto ono što je specifično i važno za regiju, a bilo bi zanimljivo i ostatku zemlje. Prvo, ova je odluka sporna u mnoštvu razloga, zbog mnoštva razloga. Prvi razlog zašto je sporna, to je doprinos još neravnomjernije i onako nepravičnom statusu hrvatskih regija. Naime, 34% ukupnih poslodavaca egzistira u gradu Zagrebu, 40% ukupno zaposlenih egzistira u gradu Zagrebu. Sada imamo činjenicu da je od svih 11 televizijskih kuća koji mogu realizirati program na području čitave države, svih 11 je smješteno u gradu Zagrebu. To je jedan detalj koji ukazuje na spornost ove odluke, koja će rezultirati s tim da se Hrvatska još nepravičnije i neravnomjernije razvija. Zagreb u odnosu na ostale miljama daleko. Drugi razlog je direktno onemogućava zapošljavanje i otvaranje zdravih, produktivnih radnih mjesta u ovom slučaju u Splitu. Treći razlog zašto je odluka sporna, tajno glasanje. Tajno glasanje članova vijeća, pa čega je njih strah? Upravo ovakvih dirigiranih odluka, ja nemam dlake na jeziku, ovo je odluka po diktatu. I tu su izvršavali članovi vijeća diktate i prljave radnje za naručioce i nanijeli su štetu hrvatskim građanima. Četvrti sporan, naročito sporan detalj je to da su dvije koncesije dodijeljene CMC-u koji će producirati čitavoj Hrvatskoj samo glazbene sadržaje. Znači, želi se i dalje onemogućiti da se pravi izvorni problemi hrvatskog društva prezentiraju građanima diljem Lijepe naše. Umjesto toga sada će se omogućiti da se putem CMC-a plasira glazba koju ja osobno volim, ali treba biti i ozbiljnog sadržaja. Treći, također je naročito sporno da Hrvatski olimpijski odbor koji je na proračunu i koji treba trošiti proračunska sredstva, meni je žao jer sam i bivši sportaš i još uvijek aktivan kao funkcioner u sportu, da tih sredstava nema i više, ali se ta sredstva trebaju namjenski trošiti za omogućavanje rada omladini, djeci i sportašima, kako bi Hrvatska svoj prepoznatljiv brend i dalje uspješno razvijala. Umjesto toga ta sredstva će se trošiti kroz realiziranje, stvaranje programa, a pogotovo u svjetlu činjenica da još čekamo i treći program Hrvatske HTV-a koji bi trebao biti specijaliziran za sport, i onda tu ne vidim logike u odluci da se koncesija dodijeli Hrvatskom olimpijskom odboru. Stoga ću sa osobitim zadovoljstvom biti sudionik aktivnosti koje držim da se trebaju pokrenuti, da se ova sporna odluka poništi, da se razriješe članovi vijeća koji nisu ovo napravili, evo ja odgovorno tvrdim, na moralan i na kvalitetan način. Gospodine Matijašević, zahvaljujem. Dakle, evo, zgodno je primijetio sindikalist Matijašević
pobjedio je ponovo koncept zabave i sporta nad ozbiljnim novinarstvom. Pa ja vam kažem, mozak na pašu, a ne mozak u funkciji razvoja, a ne intelekt koji stoji na raspolaganju, da se angažira i da bude nagrađen za to. I to u drugom gradu po veličini u Hrvatskoj. To su loše odluke i to je loša poruka i hoće li se to moći osporiti i na koji način, ja ne znam, jer su pravne mogućnosti, čini se, uistinu minimalne. Sve je po propisima. Znate, sve je po propisima. Tako da ono, operacija uspjela, pacijent umro, a sve je bilo stručno izvedeno. Hoćemo li uspjeti nešto? Hoćemo li uspjeti promijeniti odluku? Hoćemo li bilo što uspjeti po ovom pitanju? Zaista ne znam. Ali evo, barem ljudi znaju o čemu se radi. Nisam ja jedini večeras govorio i to mi je drago. Svi ovi ljudi koji su bili sudionici naše večerašnje emisije, kažem, rekli su nešto što bi svi članovi vijeća trebali ne samo slušati, nego i čuti. Ima ih još, dakle, na liniji je gospodin Živko Nenadić, saborski zastupnik HDZ-a. Dakle, očito večeras telefoni zvone, svi bi rekli nešto o ovoj odluci vijeća. Gospodin Nenadić, kako vi komentirate odluku vijeća, dakle, prema kojoj svih 11 televizija imaju sjedište u Zagrebu i na neki način nitko izvan glavnog grada nije dobio šansu da se njegov program vidi u ostatku Hrvatske? Dobro večer, ja doista smatram da ovakva odluka nije dobra i da se ovakvom odlukom ne šalje dobra poruka, ajmo reći, cjelokupnom hrvatskom narodu, a posebice izvan Zagreba. Mene čudi zašto nisu uzeli malo u obzir i to što je se pojavila jedna televizijska kuća izvan Zagreba, iako to ne smatram da je jedini argument. Ja sam vidio da je Kanal 5 ponudio turističko-zabavni program, a znamo da je turizam praktički jedina grana, veća gospodarska grana u Hrvatskoj koja doprinosi Hrvatskoj, pa me čudi zašto između ostalo i to nisu prepoznali. Doista nisam zadovoljan i mislim i ne šalju se ovim dobre poruke. Zahvaljujemo gospodinu Nenadiću. Eto, čuli smo večeras, dakle, cijeli niz ljudi iz javnog života, svi gotovo unisono osuđuju ovu odluku vijeća. Odluka je takva kakva jest, Kanal 5 ide dalje, proizvodit ćemo program kao što smo ga proizvodili do sada, a nadam se da ćemo putem Max TV-a i B-neta biti dostupni u velikom dijelu Hrvatske, bez obzira dakle što nismo dobili ovu zemaljsku nacionalnu koncesiju. Dakle, dragi gledatelji, bili su to još jedni razgovori i prigovori. Ostanite dalje uz Kanal 5 i naravno čitajte našu i vašu Slobodnu Dalmaciju. Zbog. Zbog. Zbog.